Dobar dan i dobrodošli ljudi u novi video na našem kanalu. Dosta smo imali samo Minecraft, ali evo, da ću vam pokazati jednu igricu koju sam našao na Google Marketu, znači zove se Stick Hero i neću vam demonstrirati šta se radi u njoj. Slična je kao Flappy Bird, pa odmah mi da počnemo. Evo, prvo ću likove pokazati sve. Možete kupiti, ovo je onaj koji dobijete na početku i evo ja ću se sada uzeti ovog Rudolfa. Znači uglavnom produžujete, imate štab, evo pogledajte, koji produžujete do sljedećeg ovoga kao stuba i morate, znači, ne smije biti predug, ne smije biti prekratak i ako dođete do ovoga crvenog, to vam je ekstra poen. Evo, i možete kupiti ove trešnje, isto. Znači, i još nešto, kada ovako se sada pređem prvi. Ako imate ovdje recimo trešnju, jedino je možete dobiti ako je pokupite i dođete na sljedeći stup. Ako ne dođete, onda je ne dobivate. Evo kao što sada, da sam ja se pokupio, ne bi je dobio. Eto. Znači, to je to. Možete ovdje kupovati voće, možete ga uključiti i isključiti. Ovdje kupujete da nemate advertisinga, ovdje za zvuk, a ovdje pomoć kako se igra. To ćete svi dobiti na početku, znači igrice, kada uđete prvi put u igricu, znači to ćete dobiti kao, znači, pomoć kako se igra. Evo, to bi to bilo za ovaj video. Hvala vam na gledanju i u komentare stavite koju igricu želite da igram sljedeću. Doviđenja, do sljedećeg puta, vidimo se.